Ćao svima, evo danas vam pokazujem kako da instalirate vašu ili promijenite vaše start dugme. Prvo što treba jest da uradite, da skinete file, odnosno jedan program, ostavit ću vam link u deskripciji. Program se zove Windows 7 Start Button Changer. Prvo trebamo ga raspakirati. Raspakiraj ovdje ili bilo gdje vi hoćete. Pokrenite obavezno sa Run as administrator. Sačekajmo da otvori. Zatim kliknemo Select and Change Start Button. Zatim nađemo ikone, to je ovdje. Stavit ćemo link i za ovo. Primjer, meni se najviše sviđa ovo. Jednostavno kliknete Open i sačekamo. I evo je. Kao što vidite, uspješno smo promijenili start ikon, odnosno gumb ili dugme. Eto, to je to. Hvala na gledanju.